Poštovani gledatelji, dobrovečer. Počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama do kraja. Evo koje smo priče pripremili. Prevencijom do zdravlja. Udruga dijaliziranih i transplantiranih bubrežnih bolesnika Virovitičko-podravske županije mjerenjem šećera u krvi i tlaka upozorila na sve posljedice bolesti bubrega, od kojih u svijetu boluje oko 580 milijuna ljudi. Udruživanjem do sigurnog plasmana proizvoda i opstanka na tržištu. Klaster proizvođača povrća Zlatna dolina iz Pleternice nastavlja s uspješnim radom. Međunarodni je dan planinara. Zašto se baviti tom aktivnošću i kako se ponašati u planinama, Virovitičanima predstavili tamošnji planinari. Od bubrežnih bolesti u svijetu danas boluje oko 580 milijuna ljudi. Taj broj iz dana u dan neprestano raste, a da bi podigla svijest o tom ozbiljnom problemu, Udruga dijaliziranih i transplantiranih bubrežnih bolesnika Virovitičko-podravske županije uključila se u kampanju obilježavanja Svjetskog dana bubrega. Mjerenjem razine šećera u krvi i krvnog tlaka nastoje podići svijest o životno važnoj ulozi tog organa u očuvanju zdravlja. Prije 12 godina Željku je uspješno transplantiran bubreg. Osim što mu je transplantacija produžila život, poboljšala mu je i način života. Iako je morao promijeniti stare navike, kaže, to mu nije teško palo, a svoje je iskustvo odlučio prenijeti i drugim bolesnicima. To je nešto možda i za neke, nije bolna možda bolest, ali je jako teška. Svaki dan, svaki drugi dan do duše treba biti na hemodijalizi i provesti u ležećem položaju 4 do 5 sati. I neke stvari se morate još uvijek pridržavati, znači to je prehrana i ne slano isto stvari. No? I tekućinu, malo smanjiti tekućinu. Doduše, dok ovi koji su naši bolesnici, slanovi na hemodijalizi, oni totalno ne trebaju imati jednu veću kontrolu unosa vode i slanog. Ja? To je suhomesnati proizvoda koji sadrži najviše soli. Udruga dijaliziranih i transplantiranih bubrežnih bolesnika Virovitičko-podravske županije Dan bubrega obilježava 3 puta godišnje, a s njima usko surađuje i Virovitička srednja medicinska škola. Bolesti bubrega imate cijeli dijapazon tih bolesti, međutim ono kad dođe do kraja, ovdje govorimo o transplantaciji, tako, to je kad dođe do, da više ne, da nema drugog lijeka nego da se mora ili završiti na dijalizi ili se transplantirati. A zašto do bolesti bubrega dolazi? Pa to je puno uzroka. Između ostalog i način života, to je jedan od koji, na koji možemo možda najlakše utjecati. U Hrvatskoj 10% stanovništva boluje od kronične bolesti bubrega, a svrha obilježavanja Svjetskog dana bubrega je podizanje svijesti o životno važnoj ulozi tog organa u očuvanju zdravlja. Osim novog života, važno je promijeniti i njegov stil. Što manje soli unositi, držati se one preporuke maksimalno 2 grama soli, zatim pravilna prehrana, što manje masnoća, proteini nek budu kvalitetni proteini, znači nemasno meso, bijelo meso, pera, teletina, negazirana pića, pit vodu što je više moguće i naravno kontrolirati s vremena na vrijeme, sistematski pregled ili ovako odazvati se na akcije pa pogledati kolika je ta vrijednost šećera, kolika je vrijednost tlaka. Iako je Hrvatska s 50 presađenih bubrega na milijun stanovnika prva u svijetu, prepreke za brže i bolje otkrivanje bubrežnih bolesti još uvijek postoje. One često pogađaju trudnice. Mlađe žene u trudnoći vrlo često imaju problema sa bubrezima, pa i u tom smjeru treba isto ići edukacija. Tko još najčešće oboljeva? Osim genske podloge, gdje su to nekakve nasljedne bolesti, stres za autoimune bolesti, bubrega je okidač i onda imate, možete doći do akutne bolesti, tipa da ste se otrovali s nečime pa bubrezi akutno zataju pa onda nakon terapije oni prorade. Ili kod kroničnih bolesti su to, na primjer, nekakva upala bubrega koja progredira, nefrotski sindrom koji progredira i završite sa kroničnim zatajenjem bubrega. Nakon čega slijede brojne dijalize, a ukoliko pacijent ima sreće i transplantacija. Bubrezi su izuzetno važni za ljudsko zdravlje i kvalitetu života, jer osim što čiste ljudski organizam, reguliraju krvni tlak, održavaju čvrstoću kostiju i stimuliraju stvaranje crvenih krvnih zrnaca. Za potencijalne bolesnike Branko ima savjet. Što manje se sekirati, što više se kretati s ljudima, razgovarati, pričati, što više ići u prirodu, što više se družiti po jednim udrugama i mislim da je to jedan dobar recept i za smanjenje tlaka i za smanjenje šećera i ostaloga.
Branko je posegnuo za preventivom. Iako nema posebnih zdravstvenih tegoba, uvijek se rado odaziva akcijama poput ove. Dobro je kontrolirati se. Žao mi je što ljudi malo više ne razmišljaju o svome zdravlju, pa da se uključe eventualno nekakve aktivnosti koje bi im pomogle da to svoje zdravlje reguliraju ili da ga malo ipak zadržava na jednom odgovarajućem nivou, nego da sjede kod liječnika i čekaju samo tablete. Možda i vama jedan običan pregled može spasiti život, jer kronična bubrežna bolest je tiha i nastaje neprimjetno. Zaustaviti i usporiti ju može samo rano otkrivanje i liječenje. Udruživanje povrtlarima donosi siguran plasman proizvoda i opstanak na tržištu. Zaključak je to redovite izborne skupštine udruge Klaster proizvođača povrća Zlatna dolina iz Pleternice. Prošlu proizvodnu godinu ocijenili su zadovoljavajućom, a za predsjednika su po treći put izabrali Pericu Oroza. Koji su najveći izazovi u proizvodnji povrća te kakva je prošla godina bila za kulture moglo se saznati na izbornoj skupštini udruge Klaster proizvođača povrća Zlatna dolina. Predsjednik spomenutog udruženja ostao je Perica Oroz. 2018. godina možemo reći da nije bila tako loša za proizvođače povrća. Opet je to individualno, ovisi o tome koju vrstu i koje proizvode, koje je to povrće u pitanju. Tu je bilo nekakvih problema zbog onih izuzetno kišnih ljetnih dana i tako, kad inače dobro dođe kiša, ali malo previše je bilo u tom periodu, pa je to utjecalo na kvalitetu nekih kultura, na lubenice, znamo da su bile previše vode, nešto manje šećera i tako, poslije neko pusnječe. A za neke stvari bilo jako loša kišna i onda i bolesti sve su došle, ali mi smo s kupusom, recimo imali smo kupusa puno i zadovoljni smo. Kada je riječ o kupusu, velik dio članova udruge prema riječima predsjednika krenuo je u ozbiljniju proizvodnju te kulture. Za poznatog industrijskog otupljivača, za kiseljenje i možemo reći da sada veliku većinu u stvari kupusa koji kupujemo u prodajnim centrima u Hrvatskoj, spakiranog ukiselnog kupusa potječe iz Zlatne doline. Moram priznati da je prije par godina puno veća cijena bila. Mada kad gledamo što se tiče kulture kupusa, mi smo ove godine radili, po kunu smo ga prodavali, jel? Na ugovor, dakle više je se, jel, prodavalo, to je sasvim, smatram, realna cijena, jel? Na veliko. Kako kaže Perica Oroz, u svim tim problemima proizvođačima uvelike pomaže udruživanje. Svi smo mi na neki način i kupci nekih proizvoda, tako da tu teško je tu optimizirati tu neku situaciju, ali u pravilu najvažnija u stvari je jedna organizacija, a to je ono što mnogima nedostaje, pa tak nedostaje i nama. To je znači jedna zajednička, često zajednički nastup. Koliko vam pri tom plasmanu onda pomogne ovo zajedništvo sa članom udruge? Puno, jako puno pomogne i sad smo našli se isto za kupus, sa Ogulinom i s njim smo stvarno zadovoljni. I što se tiče isplate svega, stvarno smo zadovoljni. Sada je sad takih više i ostalo i stvarno super udruga. Uz sve ove spomenute probleme, lijepa vijest je da ima još mladih poljoprivrednika koji vjeruju u sebe i budućnost proizvodnje hrane. Ja sam aktivnije krenula tek ove godine, moram priznati, ali još uvijek sam student, nisam u području poljoprivrede, međutim, s ocem ulazim u to, nadam se da će biti sve pozitivno, mislim, smatram da ipak Slavonija je područje za poljoprivredu, tako da ne možemo svi pobjeći u Njemačku, jel? Trebamo ipak ostati, malo se potruditi, ruke se moraju zamrljati, jel? Povodom Međunarodnog dana planinara koji se danas obilježava diljem svijeta, i Virovitičani su imali priliku ponešto naučiti o tom zdravom i korisnom načinu rekreiranja. Hrvatsko planinarsko društvo Papuk i udruga Slavonski planinari u središtu grada predstavili su svoje aktivnosti, a pridružila im se i Hrvatska gorska služba spašavanja Stanica Orahovica. Vladimir Subota član je Hrvatskog planinarskog društva Papuk već 15 godina. Voli druženje, prirodu i šetnju, a sve mu to, kaže, omogućava planinarenje. Malo, osim to je ti bolova u koljenu, ali uglavnom ide, kreće se i težinu malo treba reducirati i onda bi bilo puno lakše.
Zajedno sa svojim kolegama proslavio je Međunarodni dan planinara koji se diljem svijeta obilježava 7. ožujka. Tim su povodom HPD Papuk i Udruga Slavonski planinari Virovitičanima prezentirali svoj rad i aktivnosti kojima se bave. Inače, organiziramo u prosjeku negdje dva izleta mjesečno. To idemo po cijeloj Hrvatskoj. Čak ugošćujemo iz vana, iz drugih društava, ugošćujemo ljude planinare. A inače svake nedjelje u našoj planinarskoj kući Brusove imamo druženje. Uvijek je jedan od naših članova je dežuran i uvijek tamo se može prošetati stazama koje su obilježene, registrirane dvije planinarske staze. Planinar može postati svatko tko ima volju za boravkom u prirodi, druženje i šetnje. No vrlo je važno ističu i edukacija. Za svoje članove planinarsko društvo organizira opću planinarsku školu, u kojoj polaznici stječu osnovna znanja koja su im potrebna u snalaženju u prirodi. Od opreme, od što treba nositi u ruksaku, način na koji će se kretati i to. A o tome vode brigu vodiči. Recimo, svaki izlet koji onda je vodič odredi turu gdje će se hodati i ne bi bilo loše da se sluša vodiča što on kaže da bi se došlo sigurno na ne znam, neki vrh i vratili se nazad. Dobra oprema je jedna od najvažnijih stvari koje jedan planinar treba imati. Kao prvo, najbitnije je da se ima jedna dobra cipela. Može to biti za naše područje, tu područje Bilogore, može to biti jedna dobra patika, ali inače uglavnom su to planinarske cipele, takozvane gojzerice, gdje čuva i gležanj, pogotovo kad se ide na Velebit ili ovak negdje malo jače ture. Najbitnije je znači cipela, zatim jedna dobra jaknica, nepropusna jakna i obavezno voda. Voda mora biti u ruksaku, to je najbitnije da se ima voda, jer se nikad ne zna gdje se može duže ostati, nek opali malo jače sunce, čovjek žeđa, onda da ne hidrira, uvijek vode treba imati. No mnogi često podcijene područje na koje odlaze i u planine dolaze nepripremljeni. U takvim situacijama tu je Hrvatska gorska služba spašavanja. Imali smo nekoliko spašavanja, gorska služba spašavanja na području Risnjaka, gdje su ljudi u ovim uvjetima malo podcijenili opasnosti u planini, pa su išli neopremljeni tamo i na ledenim plohama događali su se padovi planinara koji nisu koristili recimo dereze. Dereze se koriste za korištenje po ledenim površinama i evo danas njih ovdje prikazujemo. Uz to upozoravaju i da je prije odlaska na neku stazu važno dobro proučiti teren, pogledati vremensku prognozu i obavijestiti nekoga o svojem kretanju. Svaki planinar zaista bi bilo poželjno da zna koristiti kartu i zna se koristiti kompasom. Jel da? U tijeku su planinarske škole. Opća planinarska škola je prigoda da čovjek nešto nauči, je prigoda da sretne masu novih ljudi, jel da, i da počne boraviti u prirodi, što nam je zaista danas svima potrebno u ovim užurbanim vremenima gdje živimo. Ako i vi volite prirodu, šetnje i druženje i želite nakratko pobjeći od urbanog načina života, možete se pridružiti Hrvatskom planinarskom društvu Papuk i završiti opću planinarsku školu koja će se održati u travnju i svibnju ove godine. Ostaje nam još vremenska prognoza. Vrijeme će sutra biti promjenjivo oblačno i dalje razmjerno vjetrovito i iznad prosječno toplo za doba godine. Uz više oblaka mjestimice će biti kiše ili ponekog pljuska i grmljavine u prvom dijelu dana uglavnom na zapadu, poslije podne i drugdje. Puhat će umjeren i jak jugozapadnjak, a na Jadranu jako jugo. Krajem dana vjetar će oslabjeti. Najniža temperatura zraka od 7 do 12, na moru od 11 do 14, a najviša dnevna većinom od 16 do 21 Celzijev stupanj. U cijeloj Hrvatskoj će biometeorološke prilike biti razmjerno nepovoljne. I dalje su moguće nesanica, glavobolja, nervoza i loše raspoloženje kod meteoropata. Reumatičari, plućni i srčani bolesnici mogu imati i veće tegobe.
Promjenjivo, povremeno uz kišu ili poneki pljusak i vrlo toplo za ovo doba godine bit će i u danima koji slijede. Od subote poslijepodne do nedjelje poslijepodne prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda bit će uglavnom suho. U ponedjeljak izražena promjena vremena s kišom, u gorju i snijegom. Puhaće jako i olujno jugo, u unutrašnjosti umjeren i jak jugozapadnjak. Vjetar će u subotu malo oslabjeti, a u ponedjeljak okrenuti na umjeren sjeverac i sjeverozapadnjak u unutrašnjosti te umjerenu prolaznu i jaku buru duž obale. Danju će temperatura zraka biti malo niža, ali i dalje iznad prosjega, osobito u unutrašnjosti, a od subote će i jutra biti malo svježija. U ponedjeljak dolazi zahladnjenje. Toliko za danas, stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Do sutra, lijep pozdrav!